Može. Publika šuti. Cure, buđenje još malo. Ali Božić je. Božić! Pokloni! Vidi se što sam ja. Pogledaj što sam ja dobila. Da, dosadno. Cure, idemo! Hoćemo paliti jedno svjetlo brzo? Ne. Ajde jedno svjetlo paliti. Dobro. Ćemo ih ocijeniti. Ja, ajde ti prva. Koliko? Pet. Pet. Znači, svi su dobili pet! Bravo! Super!